Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. S obzirom da smo u tjednu sjećanja na Vukovar i Škabrnju i današnja emisija biti će posvećena upravo toj temi. Vratit ćemo se razgovorom u 90. a jednako tako se osvrnuti na njihov odjek u našim vremenima. Naš gost je Miki Bratanić, a za sam početak jedan njegov tekst upravo na ovu temu. I tako će za koji dan doći taj dan. Narod će na svojim profilima zapaliti svijeću. Svijeću će zapaliti hrvatska vlast, u kojoj je stranka koju su osnovali zločinci odgovorni za zločine zbog kojih se ta svijeća pali. Jedni će paliti, a drugi će držati svijeću. Svijeću će gorjeti taj jedan dan, dogorjeti i ugasiti se. Ostaće mrak u duši vlasti, ali i naroda koji vlast odabire. U tom mraku vlast i narod će odahnuti. Odahnut će i jedni i drugi, jer više neće biti nijedne upaljene svijeće, nijednog svjetla koji će moći osvijetliti njihov veliki zajednički jad. Naš veliki zajednički jad. Poštovani gledatelji, kao što smo najavili na samom početku emisije, naš današnji gost je Miki Bratanić, kojem želim dobrodošlicu ovdje u studiju televizije Jadran. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, pozdrav vama i svima koji nas gledaju. Na samom početku vraćamo se negdje u 90. godine. Vjerujem da je s ovim odmakom od gotovo 30 godina nekad i teško vratiti se tim vremenima, iako su rane za dobar dio hrvatskih obitelji još uvijek i svježe i teške i mučne, i ta sjećanja koja naviru na te dane, posebno onima koji su proživjeli Vukovar, ratišta, posebno teška. Pa sigurno da je svaka traumatična priča sama po sebi problematična za susret i bez obzira koliko ona bila duga, ako je ona naša osobna priča, ona će nam zauvijek biti upravo takva traumatična i teška za susret s njom. Osobno nekako smatram da je mnogo toga što je dodatno istraumatiziralo hrvatsku javnost i hrvatski narod i da to nešto dodatno otežava povratak ne samo u prošlost 90. nego u bilo koji komad naše prošlosti, jer bilo koji komad naše prošlosti zapravo nikada nije rasvijetljen na onaj iskren, istiniti način i zato se upravo ljudima jest teško vraćati u tu povijest, a i onda kada se vrate, onda ona bude još više traumatična nego što bi možda i mogla ili trebala biti. Ja sam 10 godina svog slobodnog vremena posvetio istraživanju te naše povijesti sa fokusom na zločine koje sam u početku nazivao zločini komunizma, a onda sam shvatio zapravo da je ispravan naziv zločini Jugoslavije, jer je komunizam bio samo jedan od obličja uz četništvo koji je radio zločine u interesu, za interese, u ime Jugoslavije. I upravo se u Vukovaru to moglo lijepo, ili bolje rečeno ružno, vidjeti kako zapravo ti simboli zvijezde, petokrake i kokarde zajedno djeluju, zajedno ulaze u Vukovar, zajedno pljačkaju, zajedno ubijaju, zajedno ruše, zajedno siluju. I to je ono što se dogodilo pred našim očima. Međutim, evo, upravo zahvaljujući tom nekakvom mom iskustvu i tom znanju stečenom u tih 10 godina istraživanja zločina Jugoslavije, smatram da je nužno vratiti se unatrag još, znači jer taj proces zločina Jugoslavije traje 100-tinjak godina, ne samo zato da bi shvatili da je ono što se dogodilo u Vukovaru zapravo jedan kontinuitet, jedno ponavljanje zločina, nego kako bi shvatili da zločini nisu ni prestali. Jer nije zločin samo ono fizičko počinjenje zločina, ono ubojstvo, ono rušenje. Zločin je i ona motivacija ljudi da odu tamo, da taj zločin naprave. Zločin je kad se zločin prešuti. Zločin je kad se zločin relativizira. Zločin je kad se zločin ne kazni. Sve je to jedan zločin kojeg mi danas ne samo da svjedočimo, da se on danas događa, nego se bojim da velika većina naroda participira, sudjeluje u tom zločinu. I zato smatram da bi bilo
vrlo važno vratiti se koliko god je potrebno, a početak naših problema je samim početkom udruživanja u tu Jugoslaviju, tada su već i započeli ti zločini, pratiti što se sve događalo za vrijeme stare Jugoslavije, pogotovo naglasak na Drugi svjetski rat, kako se to događalo, završetak Drugog svjetskog rata, masovni zločini, pa Nova Jugoslavija, sve što se događalo za vrijeme Nove Jugoslavije i tek onda možemo doći na vrata priče o Vukovaru. Zapravo trebamo prihvatiti one svijetle i tamne strane naše povijesti i na onaj povijesni način se razračunati s njima da bi krenuli naprijed. Inače ćemo se stalno vraćati na iste teme. Evo, ja smatram da jedino ljudi koji nemaju nikakav osobni interes u bilo čemu, koji nisu opterećeni nikakvim stranačkim, interesnim ili bilo kojim drugim verigama, da su oni i dužni i pozvani govoriti o toj našoj povijesti. Isto tako je pogrešno reći da bi se sa poviješću trebali baviti povjesničari. Znači, zločin nije nešto čime bi se trebao baviti povjesničar, jer zločin nikad ne zastarijeva i zna se koja je kategorija zločina. Povjesničari mogu dati, naravno, svoje viđenje određenih događaja, mogu pomoći u rasvjetljivanju određenih događanja, ali zločinima iz povijesti bi se svakako trebale baviti institucije koje su plaćene da se to radi. I to je zapravo jedna velika i pogrešna poruka koja se na neki način filtrira kroz te političke priče u narod da bi se na neki način ta naša povijest zaboravila. I to je velika opasnost i to je jedan od tih zločina, slojeva zločina o kojima sam govorio i koje želim apostrofirati i naglasiti, jer Vukovar je ponavljanje povijesti. To ne smijemo zaboraviti. Ne smijemo zaboraviti da su ljudi koji su došli u Vukovar došli s uvjerenjem da oni tamo rade nešto dobro. Ne smijemo zaboraviti da danas postoje ljudi koji su se s tog Vukovara vratili sa određenim trofejima, sa određenim pričama s kojima se dan danas hvale po svojim selima i oni su heroji. I slijepo i naivno je očekivati da će ti ljudi se pokajati, da će se ti ljudi susresti sa nekom svojom savješću, da će se ti ljudi ispričati. Oni to ne mogu napraviti jer oni su uvjereni i dan danas da je to što su napravili dobro. Oni odgajaju svoju djecu da je to što su napravili dobro. I u tome je taj problem naše današnje šutnje i naše neučinkovitosti ili bolje rečeno učinkovitosti naših institucija koji zapravo nisu napravili ništa da se to promijeni. Da hrvatska javnost sazna kompletnu sliku tih zločina Jugoslavije, da shvati da je Vukovar samo jedan kamenčić, možda najveći, najistaknutiji u toj čitavom mozaiku jedne tragedije koju je Jugoslavija nama napravila i da postoje i mnoga druga mjesta u Hrvatskoj, ako govorimo samo o Domovinskom ratu, za koje hrvatska javnost uopće ne zna. A da ne govorimo o Drugom svjetskom ratu. Evo, ponavljam, 10 godina svog slobodnog vremena sam uložio dok su drugi sjedili na kavama, ja sam se bavio s time i osjećam se vrlo kompetentan govoriti o tome. I evo, pozivam naše gledatelje, neka mi kaže netko tko osim Vukovara i Škabrnje zna za jedan slučaj nekakvog zločina za vrijeme Domovinskog rata. Ja vam kažem da ne zna niko ništa. A ne znamo mi ni za Vukovar ni za Škabrnju. To je vrlo važno reći. Mi ne znamo ni za Vukovar ni za Škabrnju. Mi ne znamo jedan promil stvarne tragedije koja se tamo dogodila. Malo prije ste spomenuli tu šutnju, kažu šutnja nekad može biti dovoljno glasna, međutim šutnja može također biti i znak pristajanja na situaciju. Ja ne znam nikoga koji je zadovoljan sa situacijom u Hrvatskoj. Kad god sjedem s nekim na kavu, svi, ali apsolutno svi grintaju, svi su nezadovoljni, niko nije zadovoljan. Na zadnjim izborima su ljudi, pola njih ostalo doma. Uopće nisu izašli na izbore. Znači, mi smo demokratska zemlja. Mi imamo instrumente za putem izbora promijeniti vlast s kojom nismo zadovoljni ako nismo zadovoljni. I ne trebaju nama više nikakve revolucije. Mi, šta god neko mislio, mi živimo u demokratskom društvu. I sve je u rukama čovjeka, to jest naroda. Ma šta god ko govorio i mislio. I kad dođe vrijeme izbora, a izbori su bili nedavno, onda je pola te nacije koja je nezadovoljna, ostala doma, a druga polovina je izašla na izbore
i velikom većinom je ukazala povjerenje vlasti, stranci koja je i do tad bila na vlasti. Prema tome čovjek se mora zapitati, pa šta taj narod misli onda? Kako on misli da će se nešto promijeniti? Ono što je u kontekstu Vukovara posebno potrebno naglasiti, i to sam ja već rekao. Dakle, trebamo biti svjesni da je ovog trenutka u hrvatskoj vlasti, bolje rečeno na tim izborima, je vladajuća stranka izašla na izbore u koaliciji sa strankom koji su osnovali, barem sam ja tako pročitao, je li to istina, ja ne znam, ja nisam istražitelj, ali stranka koju su osnovali ratni zločinci i ljudi koji su sudjelovali u razaranju Vukovara. Dakle, narod je znao da se to nudi kao izbor i podržao je, pazite, velikom većinom je podržao, znači, koaliciju u kojoj je stranka u kojoj su ljudi odgovorni za rušenje Vukovara, za uništavanje Hrvatske, za ubijanje, za silovanje, za sve ovo što se dogodilo. I kad dođe dan sjećanja na Vukovar, onda je meni zaista tužno gledati sve te ljude koji tamo pale tu svijeću. Ja ne mogu to ne reći. Ja bi zaista se osjećao nečovjek kad to ne bi primijetio i kad to ne bi rekao i kad u tome ne bi prepoznao jedno veliko ljudsko licemjerje. Ja nisam član nijedne stranke i ja to mogu reći. Ja razumijem ljude koji jesu i koji to možda ne mogu reći. Možda ih razumijem, ali ne razumijem ih. Jer ja bi da sam tamo rekao, ja bi radije izašao tamo, ne bi više bio tamo. Rekao bih hvala lijepa, ja ne želim biti dio toga. Oni ne žele. I onda se čovjek postavlja pitanje, ja sam običan mali čovjek, ja sam informatičar, književnik, ne znam šta sam, jel? Nisam povjesničar. I onda se čovjek postavlja pitanje, a u čijem interesu ja ovo govorim, jel? Sa koga ja to govorim? Ko je lud, ko je pametan? Jel? Ako je većina ljudi to želi, a onda je najbolje poštovati volju građana, volju biračkog tijela. Prepustimo, znate ono kako se kaže, prepustimo institucijama da odrade svoj posao. A gdje su te institucije? Evo, što se tiče, malo prije ste spomenuli građane, njihovo pravo na biranje, čini mi se da je njima lakše da izaberu nešto što ne valja, pa da opet mogu gunđati protiv toga što ne valja, da je to jednostavniji princip. Kao što sam rekao da je potrebno za razumjeti tragediju Vukovara, potrebno se izdignuti iz vremenske crte. Ponovit ću treći put već koji da sam 10 godina to istraživao. I evo možda za naše gledatelje, ja sam iz Vrbanja na otoku Hvaru. I moje mjesto su zapalili Talijani, to sam ponovio mnogo puta. I ja dobro znam što je fašizam, moji su djedovi bili partizani i oni su bili antifašisti. Talijani su zapalili moje mjesto 3.1.1943. Vrbanj je 3.1.1943. bio Vukovar. To je mjesto koje je gotovo potpuno zapaljeno. Znači, usred zime, u siječnju mjesecu, nekom vam zapali kuću, opljačka, prolije ulje i vino, dakle osnovno od čega živite i ostave vas. Dočekate noć tako. Znači, Vrbanj je 1943. bio Vukovar. Spomenik paljenju Vrbanja od strane fašista podignut je 27.7.1951. godine na 10. obljetnicu ustanka naroda Hrvatske. A znate što se dogodilo taj dan? 27.7.1941. Taj dan su velikosrbi, četnici, komunisti potpomognuti talijanskim fašistima zapravo ustali protiv Hrvatske, tadašnje nezavisne države Hrvatske, i započeli su zapravo proces etničkog čišćenja tog prostora oko Srba tamo u udbinskog područja. Mjesto Boričevac su sravnili sa zemljom i nakon rata više nije postojalo. Da ne ulazim sad u te detalje strahota koji su tada napravljeni. 1991. godina je zapravo ponavljanje toga. Isti ljudi, isti lokaliteti, iste metode, isti načini, sve je to informatičkim rječnikom rečeno copy-paste. Ja sam napisao jedan članak o Simi Dubajiću, čovjeku koji je u oba navrata aktivno sudjelovao u tim zločinima. Umro je u Beogradu i hrvatske institucije su 3 dana prije njegove smrti podigle optužnicu protiv njega. I kad je umro, vratili to vjerojatno u škafet. Jel? Ti ljudi, zanimljivo je, nikome ne smetaju. Prije nekoliko dana umro je jedan od zapovjednika Vukovara, Tomislav Merčep. Umro je u hrvatskom zatvoru kao ratni zločinac.
Ja ne znam šta je taj čovjek napravio, ono što sam pročitao, on je osuđen za nešto što je neko drugi napravio. Dakle, nije on počinio zločin, nego ga je neko optužio i sudio po zaprijenoj odgovornosti i on je osuđen kao ratni zločinac za nešto što je drugi počinio. Koliko mi je poznato, taj drugi nije odgovarao, samo je on odgovarao. I taj čovjek umire prije nekoliko dana, par dana je prošlo od toga, umire kao ratni zločinac u zatvoru. I u hrvatskim medijima, vrlo istaknuti, ugledni ljudi, citirat ću jednoga što je rekao, kažu njegovom smrću svijet je postao bolje mjesto za život. Dakle, svijet je loš jer je zapovjednik Vukovara u zatvoru trune i umire kao ratni zločinac i postaje dobar kad on umre, kad njega više nema niti u zatvoru. A dobar je jer je tisuće onih koji su razarali Vukovar i gađali njega i ubijali njega danas na slobodi i nitko od njih nije niti u hrvatskom zatvoru, niti je proglašen ratnim zločincem. I ja ne mogu prihvatiti tu konstelaciju dobrog i lošeg svijeta. Nikako. I mene ne zanima koliko su ti ljudi ugledni, a koliko sam ja mali. Ja kad bi bio makovo zrno, ja bih rekao da to nije u redu. I mislim da bi se ljudi konačno trebali početi tako postavljati i ponašati. Ja ne mogu promijeniti svijet, niti ja mogu promijeniti drugoga. Ali ja zaista želim utjecati na sebe i crpiti iz sebe tu neku snagu da nikad, ali apsolutno nikad, ne padnem u napast da govorim i radim ono što rade mase. A šta rade mase? Izdignimo se još jedan put iz one vremenske crte. 364 dana u godini ništa ne govore o Vukovaru, šute i onda 365. dan, 18.11. ga zapale svijeću. I kažu, sjetimo se Vukovara, zapamtimo Vukovar, zapamtite Vukovar. Ko da zapamti Vukovar? Ko će zapamti? Mislim, i to je ta površnost na kojem očito ljudima, ovo što ste vi zaključili, ljudima to odgovara. Jer oni ne znaju ništa dublje. Nitko nije pročitao 10 knjiga, niko nije otišao u neki arhiv, niko se nije potrudio 10 godina svog slobodnog vremena potrošiti da bi nešto saznao. I onda je ljudima lakše reći da njih to ne zanima, da će se oni okrenuti u budućnost, da će oni zaboraviti povijest. Lakše im je to reći nego nešto saznati, doznati, naučiti. Oni svoje neznanje nameću tuđem znanju i proglasit će, radije vas, će proglasiti nazadnim, radikalom, revizionistom, ekstremistom, desničarom ili ne znam već ime, nego priznati da zapravo oni ne znaju ništa. Kakve su dugoročne posljedice svega ovoga? Kakva je onda budućnost ako prošlo smo tako negdje zatrpali ispod? Evo, to je dobro pitanje. Mislim, znači, mi ovog trenutka živimo u društvu u kojemu ljudi koji su počinili masovne zločine, pazite, masovne, ponovit ću, hrvatska javnost apsolutno nije svjesna tih zločina, jer ih hrvatski mediji, hrvatska politika su im uskratili da se suoče s time. Ja sam nedavno objavio jedan insert iz jednog filma Harrisonovo cvijeće. Znači, to je jedan ispod prosječan američki film koji je snimljen u Vukovaru i ja sam izvukao 3 minute iz tog filma. I te 3 minute su praktički jedino što vrijedi u tom filmu, ali te 3 minute zapravo strahovito dobro opisuju što se dogodilo u Vukovaru. I kad čovjek pogleda te 3 filmske minute, onda se stvarno zgrozi i strese. I to je potrebno ljudima, suočiti se s time. Dakle, mi trebamo biti ljudi. Mi danas kad sjedimo za stolom, vjerovatnost da za stolom s nama sjedi neka žrtva Jugoslavije, ponavljam, od stare Jugoslavije, od Drugog svjetskog rata, od nove Jugoslavije, od Domovinskog rata, je ogromna. I meni je neshvatljivo da nakon svega toga što se dogodilo, da ljudi i dalje o toj Jugoslaviji govore kao o nečemu lijepome i da se ta Jugoslavija stalno gura kroz nekakav pozitivan, lijepi filter. To mi je zaista neljudski. Znači, ja ne tražim, ja sam dijete Jugoslavije. Niko meni neće uzeti moja sjećanja iz djetinjstva i ništa. Niti se mi toga trebamo sramiti i bojati. Ali mi zaista moramo uspostaviti jedan sustav vrijednosti jednak za sve ljude. Jednak za sve ljude, samo to. Kod nas je doduše češće na djelo na Orwellova, svi smo mi jednaki, samo su neki jednaki ipak od drugih. To je nešto što se pokušava stalno gurati, stalno se relativizira. Dakle, prekratko traje ovo naše druženje da bi ja sad mogao asocirati kompletno to moje istraživanje. Ali ponavljam, sve što se dogodilo u Domovinskom ratu dogodilo se u
Drugom svjetskom ratu, za vrijeme Jugoslavije, sve se to sakrilo, sve se to na neki način relativiziralo. Mi moramo razumjeti da smo u određenom povijesnom trenutku nakon Drugog svjetskog rata naši djedovi su za ustaške, za jasenovačke žrtve, brojili su ih u milijunima, ali doslovno u milijunima, a za ove jugoslavenske nisu uopće znali. Oni su bili nula. I tek 90. smo počeli govoriti o ovim drugima. Ove prve su se počele polako spuštati, pa su došle do 80.000. Ove druge su rastu, još ne znamo gdje su. Jel? I onda su opet politika kroz te medije počeli relativizirati, jer su, ma da, to je, dogodilo se, ali znate, to je bila dobra ideja, ili, ma dobra, to su bili pojedinačni, znate ono. I treba će još 50 godina dok mi zapravo se ne susretnemo s tom kompletnom istinom. Dakle, mi ovog trenutka štitimo zločin i zločince. I moramo biti toga svjesni. I ko je odabrao to, ja silno imam potrebu naglasiti da ja nisam taj. I hoću se kome zamjeriti s njime, apsolutno me ne zanima. Ja nisam taj koji niti odobrava i meni je sasvim svejedno. Ja nisam na nijednoj strani, neka se izbroje sve žrtve i neka se zna ko je što napravio. I ko je ubio 100 ljudi, neka odgovara za 100 ljudi, ko je ubio jednoga, neka odgovara za jednoga. Ako ne ubija nijednoga, neka ne odgovara za nijednoga. To je tako, jel? I to je nekakav sustav pravednosti koji bi se morao, i ako mi preko toga nismo, ako smo preko toga preskočili, nad čime ćemo se zadržati? Ja sam nedavno snimio u Vukovarskoj ulici jedan serijal morala i ono što me potaknulo da to napravim, posvećeno Vukovaru, je jedan mural na kojem su poruke o svjedočanstvima silovanih žena. Ja sam silno osjetljiv na to jer sam upravo u istraživanju iz Drugog svjetskog rata, a posebno nakon završetka Drugog svjetskog rata, sam upoznao toliko tih svjedočanstava da čovjek kad to posluša, stvarno ti dođe da ti eksplodira glava ili da povratiš svoju vlastitu utrobu. To je strašno, pazite. I kad shvatite da se to ponovilo i kad shvatite da ljudi danas okreću glavu od toga, onda se stvarno zapitam i usuđujem se prozvati sve te žene, pa gdje ste vi? Čime se vi bavite? Gdje su ta silni borci za zaštitu ljudskih prava nakon što se to preskočili? Pa ja bi umro od srama da sam žena i da se borim za nekakva ljudska prava, prava žena, a da sam to preskočio. Umro bi od srama. Zaista bi. I to se ne bojim pogledati u oči bilo koga je to mu reći. Gospodine Bratanić, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Ova svjetla koja smo ovih dana palili za Vukovar zapravo su bitna ne samo kao svjetla pomirenja, nade, utjehe, već prije svega svjetla koja će razbiti mrak neistina u kojima već jako dugo živimo i u kojima prešućujemo istinu i nadam se da je ovo jedan iskorak da ljudi se na neki način razračunaju s istinom i oko sebe i u sebi i razbiju taj mrak u kojem već dugo žive. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati prilog kojeg su prošle godine snimili učenici Elektrotehničke škole Split o svojim razmišljanjima na temu Vukovara. Pa, što ja mislim o Vukovaru? Prvo bi volio izraziti to da ja nisam iz te generacije i da moje mišljenje možda nije relevantno po tome pitanju, ali valjalo bi razmišljati o tome kako bi danas izgledala današnjica Hrvatske bez da smo pobijedili. Smatram da dan pada grada Vukovara je jedan od bitnijih dana kad bi se mi trebali sjetiti svih pokojnika i zapravo zahvaliti tim ljudima, jer mi smo zapravo radi tih ljudi danas šta jesmo, imamo svoju Hrvatsku, dali su veliku žrtvu za nas. Također mi kao mladi, mi kao generacija koji smo nastali nakon svega toga, bi trebali pričati o tome, trebali bi znati svoju povijest,
a ne preći preko toga i reći ja mislim da znam, a zapravo ne znamo i trebali bi dati veći interes zapravo da znamo više o svemu tome. Za mene Vukovar predstavlja srdačnost našeg naroda. Ono je simbol domoljublja, simbol vjere u bolje sutra. Ono je znak da se spomenemo svih onih koji su izgubili živote u svrhu boljeg sutra, u svrhu poboljšanja naših života. Svih onih koji su se borili do zadnje kapi krvi. Vukovar predstavlja žrtvu svih branitelja i civila koji su ostali u gradu i branili ga svim svojim snagama. Na nama je da te žrtve ostanu zapamćene i da ih se s ponosom prisjeća. Vukovar je u prethodnom ratu bio simbol otpora protiv srpske agresije. Kao djeca učili smo hrabrim herojima koji su branili našu domovinu, te unatoč manjka vojne opreme bili su ključan dio za pobjedu u Domovinskom ratu. Vukovar za mene predstavlja žrtvu koju je hrvatski narod podnio da bi mi danas imali slobodnu državu. I mislim da to ne smijemo nikada zaboraviti. Za mene Vukovar predstavlja žrtvu koju su naši preci dali da bi sada nama bilo bolje. I oni zapravo trebaju sad ostati s nama, to jest trebamo ih se sjetiti svake godine na ovaj dan i ne zaboraviti nikako taj dan jer to su junaci koji su davali živote za nas. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša? Dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjiv i umoran u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom? Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima. Nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena.
i sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo, svoju prošlost, tražiti svoje korijenje, zatim svoju sadašnjost, a onda, ako vam ostane snage, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nj ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama. Samo skriven, da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Šta znači za mene žrtva Vukovara? Za mene žrtva Vukovara znači da su ti ljudi dali za Hrvatsku sve što su mogli, dali svoje obitelji, svoj dom, sve. Znači sve oni su znali šta mogu izgubiti, mogli su i pobjeći, otići, ostati netaknuti, ali oni su tu dali opet, ponavljam, svoje obitelji, svoje domove i s obzirom na to šta su oni dali za Hrvatsku, Vukovar kao grad nije zaslužio tretman da ga se sjeća samo jedan dan u godini i to je grad u koji treba ulagati, u koji treba vratiti život kakav je prije bio i to se može oprostiti, ali se nikad ne smije zaboraviti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u tjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu i isto vrijeme. Do tada veseli i zdravi bili ma gdje bili.